Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Svim državljanima Bosne i Hercegovine, svim Bosancima i svim Hercegovcima, čestitamo 25. studeni, Dan državnosti Bosne i Hercegovine. U nastavku gledajte. Prije 78 godina u Mrkonjić gradu donesene povijesne odluke o obnovi državnosti. To je datum kada je obnovljena hiljadugodišnja tradicija postojanja Bosne i Hercegovine. Vrh države i brojna izaslanstva obišli povijesna mjesta i spomen obilježja. Uživo smo u Sarajevu, Mostaru i Mrkonjić gradu. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine podiglo optužnicu protiv ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Selme Cikotića zbog visoke korupcije. Europski povjerenik za susjedstvo i proširenje Oliver Varhelji u Mostaru. Moja ključna poruka je da lideri moraju poduzeti korake kako bi deeskalirali situaciju. Predsjednik Francuske Emmanuel Macron u Hrvatskoj. Potpisano novo strateško partnerstvo dvije zemlje. Istodobno predsjednik Srbije u Rusiji. Putin za Srbiju obećao prihvatljivu cijenu plina. Bosna i Hercegovina nije ni srpska, ni hrvatska, ni muslimanska, već i srpska, i hrvatska, i muslimanska. Temelji su na kojima je Bosna i Hercegovina obnovila svoju državnost prije 78 godina. Na prvom zasjedanju Zavnobiha u Mrkonjić gradu. Upravo je tada izraženo jasno opredeljenje naroda da žive zajedno. Dakle, prije 78 godina u Mrkonjić gradu donesene su povijesne odluke o obnovi državnosti. Vrh države i brojna izaslanstva obišli su povijesna mjesta i spomen obilježja. Upriličene su brojni prigodni programi i svečane akademije. Zato ćemo slikom uživo do naših reportera u Sarajevu, Mostaru i Mrkonjić gradu. Najprije ćemo do Mrkonjić grada gdje je naš Aleksandar Marković. Aleksandre, zgrada u kojoj je obnovljena državnost Bosne i Hercegovine konačno je u novom ruhu. Kako to sve izgleda danas? Da, u novom ruhu i zapravo to je, ako ćeš pravo, jedina dobra vijest ove godine, a to je da je napokon, nakon što je Vijeće ministara proslijedilo Republičkom zavodu za spomenike Republike Srpske 176.000 maraka na inicijativu Ministarstva civilnih poslova, dakle, završena je prva faza obnove muzeja Zavnobiha i to je zapravo lijepa vijest da je se danas prvi put otvorena vrata ovog muzeja u koju su ulazili danas svi oni koji su došli ovdje da budu sa svojim saborcima, kako oni kažu, i da na jedan lijep način proslave i Dan državnosti Bosne i Hercegovine, ali da odaju počast i svemu onome što je Zavnobih bio i jeste kada su u pitanju narodi Bosne i Hercegovine. Ovdje je danas bilo vrlo nikolina živo, veselo, bilo je šareno, da tako kažem, preovladavala je crvena boja, svakako to je boja narodno-oslobodilačkog pokreta i borbe, ali bilo je ovdje i trobojnica sa petokrakom, bilo ovdje i kapa na kojima su bile petokrake, one titovke, bilo je srpa i čekića, bilo je državnih zastava Bosne i Hercegovine i svega onog lijepog što je danas simbolizirano Dan državnosti BiH. A evo, ako ćeš da dodam, bio je danas jako lijep i sunčan dan, pa je u tom trenutku ba čak bilo i toplo. Smenjivali se jedan jako lijep umjetnički program. Bilo je recitala, bilo je lijepih pjesama, sviralo se i pjevalo i Zemljo moja od ambasadora, pjevala se i Jedna si jedina, pjevala se i ona pjesma koju smo, naša generacija, Nikolina, ti si ipak mlađa, pjevali, a to je U ime svih nas iz 50. neke, dakle, bilo je lijepih pjesama i sve ovo što vam danas pričam će najbolje biti da pogledamo u prilog naše kolegice Adise Alić kako je to zapravo bilo i slikom, ali i riječu. Je li bilo i lijepih poruka? Ponos i poštovanje prema tekovinama antifašizma osjeća 93-godišnja partizanka Valerija, dok se prisjeća narodno-oslobodilačke borbe i položaja Bosne i Hercegovine u okviru tadašnje Jugoslavije. Danas je iz Slovenije stigla da u Mrkonjić gradu oda počast zemlji za čije se vrijednosti i sama borila. Bosna i Hercegovina isto je s poštovanja samostalna, poštovana od svih ostalih. Ono što zasluži i danas to zasluži, zato smo ovdje. I brojni članovi udruženja antifašista podsjetili su na značaj ovoga datuma, vjerujući da poruke Zavnobiha i danas žive. To je datum kada je obnovljena hiljadugodišnja tradicija postojanja Bosne i Hercegovine. Bosne i Hercegovine kao samostalne jedinice u tadašnjoj
demokratskoj federativnoj Jugoslaviji. Posebno raduju poruke velikog broja mladih, a koje daju nadu da ova zemlja itekako ima budućnost. Moramo biti vrlo svjesni na kakvim temeljima je naša zemlja nastala i mislim da je krajnje vrijeme da se vratimo pravim vrijednostima koje su ovu zemlju i zakovale. Bosna bez Srba, nema Bosne bez Hrvata i nema bez muslimana. Svi zajedno su Bosna i tako je treba. Ove su godine sve koji su došli slaviti zemlju na mjestu u kojem je prije 78 godina obnovljena njena državnost, dočekala otvorena vrata obnovljene zgrade u kojoj je pisana svijetla historija. Možda je to mali, ali značajan znak nekih boljih vremena. Nikolina, kad smo već spomenuli na početku Muzej Zavonobiha, dakle, završena je prva faza. Mi smo ulazili i javljali su jednu trenutku tokom današnjeg dana i iz samog muzeja. Završeni su oni unutrašnji radovi, parket, zidovi, krov. Eksponata još nema. Nema onoga na što smo mi navikli kada ilustrujemo priloge o Zavonobihu. Nema onih fotografija i Rodoljuba Čolakovića, nema fotografija Avdije Hume i svih drugih koji su bili zaslužni te noći 25. na 26. bili u ovoj kući i donosili važne odluke za budućnost Bosne i Hercegovine. Nemojmo zaboraviti, evo, samo ću napraviti jednu paralelu. Ova kućica ima otprilike 300 kvadratnih metara, a u njoj je ocrtana granica Bosne i Hercegovine od 52.000 kvadratnih kilometara. Aleksandre, sjajno si nam dočarao kako je danas bilo u Mrkonjić gradu i hvala ti. Bio je to Aleksandar Marković, javio se iz Mrkonjić grada. Svečarski i praznično danas je u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Državna zastava vijori se gotovo u svakoj ulici, a s ključnih mjesta poslane su jake poruke o važnosti 25. studenoga. I ne samo to, one možda krupnije o sadašnjosti i budućnosti naše jedine nam domovine. Naša Dejana Rego je od ranog jutra pratila obilježavanje Dana državnosti u Sarajevu. Dejana, brojne su zaista poruke, jednako brojnih BH dužnosnika, no koja je ključna? Danas u miru živimo, ali Bosna i Hercegovina i gotovo 8 decenija nakon što su udareni temelji njene državnosti nije mirna. Napadaju je svana i još gore iznutra. Prijete secesijom, plaše zapaljivom retorikom, ali neće uspjeti. Bosna i Hercegovina je bilo i biće. Ključna je to da kažem jedinstvena poruka koja je poslata sa različitih adresa u glavnom BH gradu. Obilježavanje Dana državnosti u Sarajevu sumirala je naša kolegica Mirna Žra, pa predlažem da to i pogledamo u minutama koje slijede. Dizanjem bosansko-hercegovačke zastave i intoniranjem himne na brdu Hum kod Sarajeva počelo je obilježavanje Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Svečanog prijema u predsjedništvu ni ove kao ni prošle godine zbog pandemije nije bilo. Članovi predsjedništva Komšić i Džaferović uz čestitku svim građanima poslali su jasnu poruku. Bosna i Hercegovina ostaje da živi i napreduje te nikakve razaračke politike neće uspjeti. Bosna i Hercegovina će biti dokad mi vjerujemo u nju. Ako mi odustanemo od Bosne i Hercegovine, onda joj nema spasa. A niko, ni Dodik, ni Čović, ni Zagreb, ni Beograd, ni ovaj, ni ovaj, ni onaj, ne mogu Bosne i Hercegovine ništa. Sve dok ima dovoljan broj ljudi koji vjeruju u ovu zemlju. Najbolji put za sve nas u Bosni i Hercegovini da izgrađujemo Bosnu i Hercegovinu u skladu sa Dejtonskim mirovnim sporazumom, multietničku državu, državu ravnopravnih naroda, bez obzira gdje ko živi, efikasnu, funkcionalnu državu koja će obavljati ukupne društvene, ekonomske reforme unutar sebe, ići svojim evropskim i NATO putem. Nakon podizanja zastave, brojne delegacije svih nivoa vlasti položile su cvijeće na više lokacija u Sarajevu. Na spomen obilježju Vječna vatra, Mezarju Kovači, spomen obilježju ubijenoj djeci opkoljenog Sarajeva i spomen parku Vraca. Svi prisutni ukazali su na važnost današnjeg datuma. Pa jako bitno ono što se desilo 25. na 26. 43. godine u Mrkonjić gradu. Faktički to je u biografiji naše zemlje jedan od najvažnijih datuma. I mislim nakon 100 godina prelivanja kroz raznorazna carstva i kraljevstva, da je to upravo datum koji je jako bitan za obnovu državnosti Bosne i Hercegovine. Emocije su pomiješane od beskrajne boli zbog gubitka te mladosti, te najvažnije supstancije jedne društvene zajednice, do ipak jednog zadovoljstva da se ipak obilježava Dan državnosti.
Bosna i Hercegovina tako živi i živjet će. Danas slavi 78. godišnjicu od obnavljanja državnosti u jednoj od najvećih političkih kriza. Ipak ohrabruju i današnje poruke da će ova zemlja, dokle god postoje građani koji vjeruju u nju, pobijediti svaku krizu, te ostati prkosna i ponosna. Kao što možete vidjeti, mi se nalazimo ispred Sarajevske vijećnice. Upravo tu je večeras održana svečana akademija u povodu Dana državnosti i to u organizaciji grada i kantona. Bila je to još jedna prilika da se sumira i naglasi značaj 25. novembra, ali prije svega značaj države. Bosna i Hercegovina će postojati, a mi danas ovdje iz Sarajeva, glavnog grada Bosne i Hercegovine, ponosni na naše razlike, glasno i nedvosmisleno svjedočimo našu opredjeljenost slobodi, jednakosti ljudi i borbi protiv svakog oblika fašizma. Vladala je jedna rečenica napisana od grupe mudrih ljudi 1943. godine u Mrkonjić gradu, da je Bosna i Hercegovina i srpska, i muslimanska, i hrvatska. Iz jedne rečenice stvorila se kultura življenja. Ja ću za kraj ovog javljanja podsjetiti na onu, vjerujem, svima dobro poznatu narodnu izreku. Gdje čeljad nije bijesna, kuća nije tijesna. Drugim riječima, ukoliko se malo više budemo međusobno uvažavali, slušali, poštovali, Bosna i Hercegovina će kao i do sada ostati itekako prostrana za sve nas, i Srbe, i Hrvate, i Muslimane, i ostale. Dovoljno prostrana za sve njene građane. Od naše ekipe za večeras toliko. Srećan vam, odnosno srećan nam Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Tako je, hvala Dena. Bila je to Dena Regoje, javila se iz Sarajeva. A uskoro ćemo slikom i do Kraljevskog Bobovca, ali i drugih BH gradova gdje su brojni dužnosnici položili cvijeće i čestitali građanima Dan državnosti. Čestitke smo dobili iz svih dijelova svijeta. Izdvojili smo njih nekoliko. Američki predsjednik Joe Biden uz čestitke šalje i poruku da Sjedinjene Američke Države stoje uz Bosnu i Hercegovinu. Matthew Field, ambasador Velike Britanije u Bosni i Hercegovini, putem Twittera prenio je poruku Britanske kraljice povodom Dana državnosti. Čestitke delegacijama naše države, kako prenosi ministrica vanjskih poslova Bisera Turković, uputili su predsjednik i premijer Crne Gore, predsjednik Njemačke, suvereni Saudijske Arabije, Švedske, šef diplomatije Poljske, ministri Belgije, Sjeverne Makedonije i Azerbejdžana. Među njima našla se i čestitka državnog sekretara SAD-a Antonija Blinkena. Premijer Kanade Justin Trudeau odao je počast Bosni i Hercegovini, dok je zgrada Skupštine u Hamiltonu simbolično osvjetljena bojama bosansko-hercegovačke zastave. Sa željom da potvrdi podršku teritorijalnom integritetu Bosne i Hercegovine, čestitku je uputio i predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan. Bile su to čestitke međunarodnih dužnosnika. Mi se vraćamo domaćim. Ljepote Maglića nikada nije dosta. Planina s najvišim vrhom, kapa Bosne i Hercegovine. Tu sam danas postavio zastavu jer zaslužuje da se viori na svakom pedlju jedine nam domovine. Poručio je ovo uz čestitku na društvenim mrežama federalni premijer Fadil Novak. Sretan dan državnosti Bosne i Hercegovine. Maglić. U nastavku ćemo i do Kraljevskog grada Bobovca, gdje je ove godine u organizaciji nevladinih organizacija održano okupljanje. Uz nazočnost velikog broja građana iskazano je poštovanje domovini te poslane poruke da je Bosna i Hercegovina država s milenijskom tradicijom. Pod zidinama ostataka srednjovjekovnog grada Bobovca i danas svečano povod je obilježavanje 25. novembra, Dana državnosti naše zemlje na mjestu stolovanja bosanskih kraljeva, kao historijska činjenica i glavna poveznica. Ključna poruka jeste da se mi trebamo vraćati svoje korijenima kako bismo razumjeli da država Bosna i Hercegovina nije nastala ni sa Dejtonskim sporazumom, nije nastala ni sa Mrkonjićem gradom, nego da ona svoj državnopravni identitet ima još i srednjovjekovne Bosne. Simbolički i faktički, Bobovac je kolijevka bosansko-hercegovačkog identiteta i svega onoga što je Bosna i Hercegovina danas. Kada je Stjepan II. Kotromanić podizao Bobovac, bio je svjestan da identitet i odbrana identiteta nema alternativu. Taj identitet je bosansko-hercegovački, nije etnički.
Narodno okupljanje postalo je tradicija iskazivanja autentičnog narodnog senzibiliteta prema državi, bila ona iz prošlosti srednjovjekovna ili iz vremena Zavnobiha ili ova savremena Dejtonska Bosna i Hercegovina. Puno znači da ponovo obnavljamo državotvornost koju smo izgubili 1463. potvrđena na ovaj dan 43. godine i nadamo se da ćemo je sačuvati, dalje duži smo mi potomci Kotromanića. Kao dijete, kao pionir Titov slavio i slavit ću dok sam živ i ova Bosna će biti i ostaće vječno. Da je to zaista moguće potvrda je prisustvo brojnih patriota danas na Bobovcu, potvrđuje i svečani vod oružanih snaga i umjetnički program koji je slavio sve naše različitosti pod okriljem bosansko-hercegovačke državnosti. Idemo sada i na jug Bosne i Hercegovine. I u Hercegovini je obilježen Dan državnosti. Slikom ćemo do grada na Neretvi. Tamo je naša Kristina Marković. Kristina, kako je obilježen Dan državnosti u Mostaru? U Mostaru je Dan državnosti obilježen polaganjem cvijeća na partizanskom spomen groblju, a potom na šehitlucima mostarskim. Brojne delegacije prisustvovale su polaganju cvijeća. Poručeno je među ostalim da je više razumijevanja i međusobnog povjerenja. Onda nam ni dobre namjere o jedinstvenoj Bosni i Hercegovini na temeljima Zavnobiha ne bi bile strane. Jasno je da svi građani Bosne i Hercegovine i dijele iste probleme, one egzistencijalne, a ne suživot sa sugrađanima kako se to često u javnosti prezentira. Predlažem u nastavku da poslušamo izjave. Ljudi u Bosni i Hercegovini žive jedni sa drugima, ne jedni pored drugih. I kao takvi, dakle, znaju živjeti zajedno, mogu živjeti zajedno, samo je pitanje da li ćemo te prednosti iskoristiti i da li ćemo ih, dakle, staviti u funkciju nečeg korisnog i pozitivnog za onu djecu koja nam sutra dolaze. I svih ti nedaća i poteškoća Bosna i Hercegovina izlazi jača i građani Bosne i Hercegovine sigurno neće nikome dozvoliti da ponovo dovode građane Bosne i Hercegovine u situaciji da razmišljaju o svojoj sigurnosti, bezbjednosti, odnosno o svojim životima. Danas Bosna i Hercegovina prolazi možda najteže trenutke od potpisivanja Dejtonskog sporazuma, no jasno je Bosna i Hercegovina je i dalje zemlja za sve ljude, bez obzira kako se oni zvali, iz kojeg dijela Bosne i Hercegovine dolazili. Naši sugrađani danas su bili jasni mahom, dijele iste želje, to je siguran život u sigurnoj zemlji. Zavnobih je definitivno naša povijest i trebamo je njegovati. Također naši sugovornici danas su poručili da je budućnost Bosne i Hercegovine, provedba reformi te približavanje Europskoj uniji i NATO savezu. Toliko za večeras iz grada na Neretvi. Hvala lijepo. Iz Mostara se javila naša Kristina Marković. Dan državnosti obilježen je nizom aktivnosti u drugim BH gradovima. Travniku, Zenici, Bihaću, Tuzli, Goraždu, Srebrenici. U Bačkom, iako radni dan, obilježen je svečano. Upriličena je svečana akademija u sali Hrvatskog kulturnog društva Napredak. Vijest jednog naroda, bosansko-hercegovačkog naroda, vrlo je značajno obilježavati ovakve datume. Značajno je, dakle, s aspekta i trenutne situacije, trenutne političke situacije, okolnosti u kojima se nalazimo. U Republici Srpskoj je danas radni dan, ali je Dan državnosti ipak konačno obilježen i u Banja Luci, i to u organizaciji SDP-a. Svečanoj akademiji nazočilo je više stotina građana. Bio je tu najviši vrh SDP-a, ali i gosti iz svih krajeva Bosne i Hercegovine. Prvi put u postdejtonsku Bosnu i Hercegovini dobrodošli u Banja Luku na Dan državnosti. Dakle, bez puno priče i filozofije, tvrdili su da ne može, tvrdili su da nećemo. Evo im odgovore iza mene Bosne i Hercegovine i vrlo jasna rečenica. Ili ćemo propasti zajedno ili ćemo uspjeti zajedno. U nastavku i ostale aktualnosti, Evropski povjerenik za politiku susjedstva i proširenje Oliver Varhelji boravio je u Mostaru. Sastao se sa Draganom Čovićem, predsjednikom HDZ-a Bosne i Hercegovine, te gradonačelnikom Marijom Kordićem i predsjedavajućim gradskog vijeća Mostara Salemom Marićem. Dragan Čović poručio je da je nužno do kraja godine izmijeniti izborni zakon naše zemlje kako bi Hrvati i predstavnici manjina mogli birati svoje predstavnike u vlasti. Sastancima je nazočio i Johan Sattler, već šef izaslanstva Evropske unije u našoj zemlji. U fokusu razgovora, aktualna politička situacija i evropski put.
Jasno sam izrazio potpunu opredjeljenost Evropske unije za stabilnost, suverenost, jedinstvo i integritet Bosne i Hercegovine. Moja ključna poruka je da lideri moraju poduzeti korake kako bi deeskalirali situaciju. Moraju izbjegavati korištenje retorike i poduzimanje koraka koji narušavaju međusobno povjerenje. Državne institucije moraju nastaviti s dijalogom te žurno ponovno uspostaviti funkcionalne institucije. Idemo i do susjedstva. U službenom posjetu Hrvatskoj boravio je francuski predsjednik Emmanuel Macron uoči početka francuskog predsjedanja Europskom unijom. Tijekom boravka potpisani su ugovori o kupnji francuskih borbenih zrakoplova Rafale te strateškog partnerstva između dvije države. Macron je najavio i veći fokus na zemlje Zapadnog Balkana, ali i promjenu izbornog zakona u Bosni i Hercegovini. Inače, ovo je prvi službeni bilateralni posjet francuskog predsjednika Hrvatskoj. Nakon dolaska u Zagreb, Macrona je na radnoj večeri ugostio hrvatski premijer Plenković sa suradnicima. Jutros ga je sa svim državnim počastima primio hrvatski predsjednik Milanović. Razgovarali smo prije svega o nabavci zrakoplova. To je velika stvar za Hrvatsku. I strateški i financijski, ali i o zbivanjima u regiji, zbivanjima u svijetu, Ukrajini, Rusiji. Vjerujem da će jedno od najpresudnijih pitanja za mir, stabilnost i stratešku neovisnost Evropske unije biti naša sposobnost da počnemo novu etapu na Zapadnom Balkanu. Vjerujem da ste opredjeljeni za ovo. Također znam da će jačanje našeg odnosa pomoći našem napretku na putu ka tome. Potom su u Banskim dvorima održani radni sastanci te svečano potpisivanje strateških sporazuma. A nakon potpisivanja ugovora o kupnji francuskih borbenih zrakoplova, Zagreb su simbolično nadletjeli Rafali. Također, potpisivanje ugovora o nabavi višenamjenskih borbenih aviona Rafala predstavlja poseban element, poseban značaj ovog današnjeg posjeta i uopće nove faze odnosa. Na taj način snažimo sposobnosti Hrvatske vojske, Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, dobivamo najmodernije zrakoplove. A jačanju odnosa nedvojbeno je pridonijela i hrvatska odluka da kupi 12 francuskih borbenih aviona, koje će platiti više od 1 milijardu eura. S druge strane, Francuska bi mogla ubrzati hrvatsko primanje u Schengen, što je hrvatski strateški cilj, kao i pokrenuti proširenje Evropske unije. Poznato je da je Francuska bila veliki protivnik širenja na zemlje jugoistoka Europe, a od nove godine počinje njezino predsjedanje Europskim vijećem. Pričali smo o međunarodnoj situaciji, problemima Bugarske i Sjeverne Makedonije te o neophodnoj reformi izbornog zakona u Bosni i Hercegovini. Tu trebamo zajednički djelovati, a to ćemo i učiniti u sljedećih nekoliko mjeseci. Francuski predsjednik Macron bio je prvi strani državnik koji je položio vijenac na novoizgrađeni spomenik domovini. To je učinio na vlastitu inicijativu kako bi se odužio i odao poštovanje prema svim žrtvama domovinskog rata. Predsjednik Macron nakon posjeta Zagrebu odlazi za Rim, gdje će se susresti sa najvišim dužnosnicima Talijanske republike, a primit će ga i Papa Franjo. Za Dnevnik 2, Božo Skoko, Zagreb. Cijena ruskog plina za Srbiju od $270 za 100 kubnih metara u narednih 6 mjeseci, kao i povećanje količine isporuke, rezultat su sastanka ruskog i srbijanskog predsjednika Vladimira Putina i Aleksandra Vučića u Sočiju. To nije sve. Srbija će do konca godine dobiti i protuoklopne rakete Kornet. Nezaustavna tema je bila i situacija na Zapadnom Balkanu. Govorili smo o stanju u celom regionu, dakle da ne govorim sad pojedinačno o nekim teritorijama ili o nekim zemljama. Dakle, i pažljivo smo razgovarali o tome i vrlo detaljno i temeljno. Na zgradi Beogradskog doma omladine nedavno je osvanuo grafit potpore Ratku Mladiću, zbog čega su u Fondu za humanitarno pravo odlučili pozvati se grafit prelijepi, uz poziv gradskim vlastima da skinu naljepnice, ali i da uklone grafit. Za sada su samo skinuli naljepnice. Plato Milana Mladenovića, kako se zove prostor oko doma omladine, i Ratko Mladić nikako ne idu zajedno, pogotovo ako se zna da je frontmen Ekaterine Velike bio protiv rata i ratne politike iz Beograda. Milan više nije živ, ali ima i dalje ko je protiv te iste politike koja danas ćuti na grafite i murale ratnom zločincu. Tražimo od grada Beograda da do 6 sati obriše ovaj sramni grafit, da se izvine javnosti zbog ovog grafita na platovu Milana Mladenovića
Inače smo ponovo u 6 sati ovde, a sutra šaljemo pismo Evropskom parlamentu, Evropskoj komisiji i Savetu Evrope da kažemo da se ovde sramno postupanje vlasti, da je uporno odbrana zločinaca koji su osuđeni pred Haškim tribunalom i domaćim sudovima. Iz Doma omladine nikakvog zvaničnog odgovora nije bilo. Naprotiv, pokušali su da spreče preljepljivanje grafita, a nekad je Dom omladine bio simbol otpora. Da, ovde je bio radio B92. Sa ovog mesta pre 30 godina je krenula povorka Rim Tuti Tuki rokera koji su protestovali protiv ratova i protiv mobilizacija tada. Ja nisam sigurna da ljudi koji su pisali ovde ovaj grafit uopšte znaju ni šta je B92, ni šta je Rim Tuti Tuki. Više volim tebe mladu, nego pušku da mi dadu mir. Mir, brate, mir. Umeđu vremenu, naljepnice su uklonjene, ali ne i grafit. Još nam samo preostaje da vidimo da li ovaj grad još uvijek baca svjetla daleko. Iz Beograda za Dnevnik federalne televizije, Dejan Kožul. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine podiglo optužnicu protiv Selme Cikutića, ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine. Riječ je o predmetu visoke korupcije, potvrdili su iz tužiteljstva, dodajući da će više detalja biti poznato sutra. Neslužbena riječ je o nezakonitom potpisivanju štetnih ugovora o prodaji viškova oružja i municije jednoj hrvatskoj firmi. Pod sloganom Minut do 12 za mir i prosperitet u Bosni i Hercegovini, ratni vojni invalidi održali su mirni prosvjed ispred zgrade OHR-a i državnog parlamenta. Razlog, aktualna politička kriza u našoj zemlji, zahtijevaju da se što prije okonča blokada državnih institucija. Da se zaustavi i sankcioniše ultranacionalistička ratno-huškačka politika koja podriva ustavno-pravni poredak države Bosne i Hercegovine i ugrožava mir. Depoji termoelektrane u Tuzli su bez zaliha ugljena. Daljna proizvodnja električne i toplotne energije ozbiljno je ugrožena zbog aktualnih dešavanja u rudnicima koncerna i upitne isporuke iz rudnika Kreka. Redukcije u isporici i opskrbi kupaca sve su izvjesnije. Sinoć je obustavljen rad bloka 4, a u pogon je kao zamjenski kapacitet uključen blok 3 s jednim kotlom priopćeno iz Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. U Bosni i Hercegovini u protekla 24 sata zabilježeno 740 novozaraženih koronavirusom, preminulo je 25 osoba. U Federaciji 425 novozaraženih, 6 smrtnih ishoda. U Republici Srpskoj 285 novih slučajeva zaraze i 18 preminulih. U Brčko distriktu registrirano je 30 novih slučajeva zaraze, jedna osoba je preminula. Uz Dan državnosti Bosne i Hercegovine u Sarajevskoj vijećnici promovirana je knjiga Robije Alije Izetbegovića, čije autorstvo zajednički potpisuju Fikret Muslimović i Mustafa Spahić. Ovo kapitalno izdanje fondacije koja nosi ime prvog predsjednika naše zemlje Alije Izetbegovića opisuje njegov život, politička zatvaranja i sudbinu u okviru bivše Jugoslavije. Osnova za knjigu bili su autentični policijski, sudski, medijski dokumenti o političkim progonima i represiji protiv slobode govora. Najveći dio odnosi se na analizu montiranog sarajevskog procesa i zatvorske kazne, na čije je odsluženje Alija Izetbegović poslan 1983. ali se rasvjetljava i njegovo zatvaranje zbog pripadnosti mladim muslimanima koje je služio od 46. do 49. godine. On je dakle ležao kao i ja, kao zatočenik savjesti za takozvani verbalni delikt. Mislim da će u javnosti sadržaj ove knjige u potpunosti saznanja o činjenicama iz života Alije Izetbegovića, i to upravo onim činjenicama koje su bitne za historiju Bosne i Hercegovine. Promotori naglašavaju da je riječ o dijelu koje životnom pričom i robijama Alije Izetbegovića osvjetljava i historijski kontekst Jugoslavije, položaj muslimana, bošnjaka između velikosrpskog i velikohrvatskog nacionalizma, ali i njegovu ulogu u borbi za nezavisnost Bosne i Hercegovine. Ona pripada univerzalnom korpusu knjiga u kojima su zapravo opisani fenomeni nasilja nad ljudskom mišlju, verom, nacionalnim identitetom. Alija Izetbegović bio je vizionar,
bio je i književnik, bio je i političar, bio je državnik, bio je, ja moram reći, i ratnik kada je to trebalo. Knjiga je dio šireg istraživačkog projekta posvećenog analizi autorskih dijela, intervjua, govora, pisama, članaka Alije Izetbegovića. I toliko u Dnevniku u sportskom bloku. Za koju minutu pozdravit će vas Slemana Rašić. Hvala na povjerenju i lijep pozdrav.